Hvala lijepo. Ja ću sad samo pokazati 5 slajdova od doktora Sambunjaka koji se ispričao, koji ne može biti prisutan. Znači, kakav je pogled Ministarstva zdravlja na proces procjene zdravstvenih tehnologija u Hrvatskoj. Dakle, važnost HTA je prepoznata i izvana, znači prema Svjetskoj banci u drugom mjesecu ove godine bila je preporuka sa strane Svjetske banke da se pojača procjena zdravstvenih tehnologija u Hrvatskoj i da se nastavi sa potrošnjom na lijekove racionalnije nego do sada. Isto tako na razini Hrvatske je prepoznata važnost HTA, znači ovo što je već rečeno, nova nacionalna strategija do 2020. jačanje procesa procjene zdravstvenih tehnologija jedna je od mjera prioriteta. Isto tako napravljen je prijedlog, draft novog pravilnika za stavljanje lijekova na osnovnu i dopunsku listu Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, gdje je prvi puta se spominje da ako povjerenstvo za lijekove ne može donijeti odluku na temelju dokumentacije koje je primila od farmaceutske industrije, a prema jasnim kriterijima, da može zatražiti procjenu zdravstvene tehnologije nadležne institucije na nacionalnom nivou, znači naše agencije i našeg odjela. Oni su pripoznali naše probleme, znači da je HTA kompleksan proces, da zahtjeva multidisciplinarni tim, da je razvoj HTA počeo tek nedavno, znači unatrag zadnje 3 godine, da ima nedovoljan broj eksperata, znači na nacionalnoj razini, i da su limitirana financijska sredstva. Ono što je bilo vidljivo kroz ove godine, znači ovdje se navodi kolika su bila financijska sredstva do 2012. godine dana cijeloj Agenciji za kvalitetu i akreditaciju zdravstva i socijalne skrbi, a isto tako, evo, po prvi puta spominje se, i zato je bilo važno da HTA uđe kao jedan od mjera prioriteta, da kako bi se mogli povući fondovi, znači i financijska sredstva i strukturnih fondova Europske unije. Evo, to je toliko sa strane ministarstva, a ja bih sad zamolila gospođu Martinu Bogut da nam da perspektivu sa strane Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. I meni je jako drago da je ovdje i ravnatelj Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, primarius Varga, i mi ga lijepo pozivamo, ako želi može se pridružiti nama na okruglom stolu dalje za diskusiju. Može, je. Lijep pozdrav svima. Kao što ste čuli, ja sam dugo u zavodu, ali je to nedavno se poznajemo bolje, a od prije par mjeseci još i bolje, jer trenutno vodim dio, odnosno službu unutar Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje koja se bavi lijekovima i medicinskim proizvodima, odnosno pomagalima. Ja ću se kratko osvrnuti na ovu današnju temu sa perspektive Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, ustanove koja ne radi HTA, ali koja vidi prednosti u tome, što je vidljivo iz ovog, što je spomenuto, drafta novog pravilnika o stavljanju lijekova na liste. Za one koji ne znaju, Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje provodi obvezno zdravstveno osiguranje kojem je obuhvaćena cjelokupna populacija Republike Hrvatske. Ugovaramo provođenje zdravstvene zaštite sa zdravstvenim ustanovama, plaćamo zdravstvene usluge i proizvode uključujući i lijekove. Organizirani smo kroz 20 podružnice u cijeloj Hrvatskoj i centrale koja je u Zagrebu. Mi smo to tijelo u zdravstvenom sustavu u Hrvatskoj koje donosi liste lijekova, mijenja izmjene na listama i određuje cijene lijekova koje su na listama, a koje su pokrivene obveznim zdravstvenim osiguranjem. Ako tu stavimo procjenu zdravstvenih tehnologija, onda nas put vodi prema Agenciji za kvalitetu i akreditaciju u zdravstvu i socijalnoj skrbi kao ustanovi koja provodi procjenu zdravstvene tehnologije.
gdje mi vidimo prednost toga i korist. Naime, Zavod za zdravstveno osiguranje, odnosno općenito zdravstvena zaštita u Hrvatskoj ima proračunom izdvojena financijska sredstva raspoređena prema razinama zdravstvene zaštite primarnoj, sekundarnoj i tercijalnoj. Tu ćemo se malo više bazirati na ono o čemu razgovaramo kada vi dođete kod nas, mislim na predstavnike farmaceutske industrije. To su točno definirana sredstva za lijekove na recept, posebno skupe lijekove, kao posebno zanimljivu stavku predstavnicima farmaceutske industrije. Imamo cjepiva, ortopedska i druga pomagala i naravno uvijek uzimamo u obzir i potrošnju koja ide kroz bolničke limite i kroz primarnu zdravstvenu zaštitu. S tim sredstvima upravljamo na način da donosimo liste lijekova. Kod nas postoji osnovna i dopunska lista. I ako danas odete na naše stranice i otvorite listu lijekova, vidjet ćete da na razini ATK 5 različitim generičkim nazivima imamo 829 lijekova, od toga 733 na osnovnoj listi, 167 na dopunskoj. Ako uzmemo u obzir sve oblike i sve proizvođače, onda imamo 3324 lijeka, od toga na osnovnoj 2945 i na dopunskoj 379. Naravno ima lijekova koji se ponavljaju na osnovnoj i na dopunskoj listi. Nakon toga dolazimo do korisnika zdravstvenih usluga i lijekova koji su ovdje spomenuti. Bilo je već riječi na ovoj konferenciji o tome da populacija stari. To se ne odnosi samo na nas, to je pojava u cijelom svijetu, ali mi smo isto toga svjesni, radimo i analize o tome i znamo da je to bitno u donošenju naših odluka. Naime, 24% stanovništva je starije od 60 godina. Ovo su podaci rađeni na podacima iz 2011. godine, gdje smo uzmeli u obzir sve županije. Došli do toga, osim da je najveći broj ljudi u Zagrebu, što smo i mi svi ovdje tome svjedoci, u gotovo svakoj županiji broj ljudi stariji od 60 godina je više od mlađih od onog što je mlađe od 18 godina. U različiti postotak, ali u biti je svakoj županiji tako. Ono što je tu sada bitno, na koji način ćemo ukupna sredstva za zdravstvo raspodijeliti na stavke zdravstvene potrošnje, zatim kako ćemo s tim upravljati da imamo naše liste lijekova, a da zadovoljavaju potrebe, zdravstvene potrebe stanovništva. Postoje različite metode mjerenja dobiti i koristi. Mi ih primjenjujemo u donošenju naših odluka i tu vidimo i procjenu zdravstvene tehnologije kao bitnu stavku. Ono što je bitno da svi zajedno znamo, a to je što nam je neophodno, zatim što želimo, ali očekivanja društva su velika i koliko to sve košta, koja je cijena toga. Jučer je bilo rečeno od strane ravnatelja zavoda da zavod ima točno definiranu misiju i viziju svog poslovanja i u skladu s tim postavljene ciljeve. Tako isto i u području lijekova. Naša vizija je da osiguramo svim osiguranim osobama pravičnu dostupnost učinkovitih lijekova u skladu sa zdravstvenim potrebama, odnosno da ograničena financijska sredstva koristimo na najučinkovitiji i najracionalniji način da dođemo do optimalnih zdravstvenih ishoda. I upravo u tome vidimo korist koju možemo dobiti putem procjena zdravstvene tehnologije, a što su nam ovdje odlično prezentirali stručnjaci iz drugih zemalja. Naime, poznato je, kao što sam rekla, populacija starije. Očekivanja društva su velika, ne samo pacijenata, tu su i očekivanja farmaceutske industrije, pa i liječnika. Zatim imamo povećane troškove, jer svaka inovacija za sobom nosi i veću cijenu i veća ulaganja, veće troškove. I imamo isto tako pritisak, odnosno poticaj za inovacije koje mi prihvaćamo, ali bitno je znati što si možemo priuštiti, a da ono što si
priuštimo, da to odgovara ovome što sam ranije rekla, da to bude dostupno svima, da odgovara kvaliteti i da racionalno sredstva budu raspoređena. Pitanja koja postavljamo i koje želimo dobiti i putem procjena zdravstvene tehnologije su upravo u tom pravcu što nam treba i na koji način možemo to primijeniti u odnosu na naš sustav. Bilo je rečeno ranije i od strane zavoda isto tako prepoznata je korist i dobit od procjena zdravstvenih tehnologija, a to je vidljivo i iz toga što je jačanje HTA dio nacionalne strategije hrvatskog zdravstva doneseno od strane ministarstva. Mi smo isto svjesni izazova, to je kompleksnosti procesa, da on iziskuje specifične znanja i vještine i resurse, ne samo ljudske nego i financijske. Ali ono što mi očekujemo kao zdravstveni osiguravatelj, a to je da odluke, odnosno procjene koje dobijemo od agencije budu neovisne, da budu uključeni svi dionici sustava, da bude cjelokupan postupak transparentan i naravno da odgovara, odnosno da budu primijenjene najpotrebnije metode. Trenutno, kao što je i rekla doktorica Hujić, mi se obraćamo Agenciji za akreditaciju, kvalitetu i akreditaciju zdravstva vezano za HTA za lijekove u okviru mogućnosti agencije. I HTA je dio koji koristimo kao jedan od parametara na kojim ćemo temeljiti donošenje naših kvalitetnih odluka. Toliko od mene. Najljepša hvala gospođi Martini Bogut. Sada krećemo dakle, na naš treći dio, gdje ćemo istaknuti važnost dionika procesa procjene zdravstvenih tehnologija, znači udruga pacijenata, kliničara i samih proizvođača lijekova i medicinskih proizvoda. Ja bih najavila doktoricu Dražić, koja je diplomirala na Kemijsko-tehnološkom fakultetu u Zagrebu. Cijeli svoj život radila je u Plivi, doktorirala je iz područja biokemije, a od umirovljenja aktivno surađuje u organizacijama civilnog društva kao predsjednica Zagrebačkog dijabetičkog društva, kao predsjednica Hrvatskog savjeta za dijabetičkih udruga, u kojem je još uvijek urednica časopisa Dijabete slatki život. Od 2004. godine predsjednica je koalicije udruga u zdravstvu. Kao predstavnica pacijenata ona je članica Središnjeg etičkog povjerenstva za klinička ispitivanja i od 2011. godine etičkog povjerenstva CARPS-a. Od početka 2009. predsjednica je Nacionalnog povjerenstva za zaštitu i promicanje prava pacijenata. Od 2012. godine članica Upravnog vijeća HZZO-a i od svibnja ove godine bila je članica jednog od povjerenstava za izradu Nacionalne strategije razvoja zdravstva 2012. do 2020. godine. Izvolite, doktorice Dražić. Dobar dan svima. Ja moram priznati, sad je Mirjana spomenula, da još uvijek uređujem časopis Diabetes i u tom časopisu početkom godine 2012. se pojavio članak koji smo napisali gospođa Vlasta Zmazek i ja, preporuke iz Londona. Radi se o tome da zahvaljujući Vlasti koja je dobila poziv da sudjeluje na takvom jednom na ljetnoj školi u London School of Economics, a sastanak je organiziran kao ljetna škola na inicijativu Europske federacije neuroloških udruga. Tema tog skupa je stvarno bila na koji način se pacijenti trebaju uključivati u proces HTA. Predavači su bili iz London School of Economics, među njima i profesor
Michael Drummond, koga smo jučer čuli,